dobar dan svima. U svojstvu voditelja savjeta za zdravstvo Mosta, danas na svjetski dan zdravlja želimo istaknuti značaj javnozdravstvenih politika u svakodnevnom životu. Naime, kao što ste mogli čuti, iz godine u godinu raste potrošnja lijekova. Međutim, raste i rashod, financijski rashodi za troškove lijekova. Zaočekivati je kako će i jedni i drugi u budućnosti rasti i više, s obzirom na ubrzanje tehnoloških i drugih procesa. Ono što je važno upravo danas naglasiti je kako u Hrvatskoj, nažalost, nedovoljno značaja se pridaje provedbi, pripremi i provedbi i evaluaciji javnozdravstvenih politika. Naglasak je ovdje na javnozdravstvenim programima prevencije i pravodobnog otkrivanja izlječivih stanja i bolesti. Važno je znati da se upravo od izlječivih i izbježivih stanja i bolesti u Hrvatskoj gotovo dvostruko češće umire nego u razvijenim europskim zemljama u nedalekom susjedstvu. Dakle, važno je naglasiti da se jedna uložena kuna u javnozdravstvenu preventivnu medicinu vraća sa 4 ušteđene kune u liječenju. Malo prije smo čuli kako iz godine u godinu trošimo sve više na liječenje. E pa baš zbog toga je važno dio sredstava namijenjenih zdravstvenoj zaštiti znatno preusmjeriti u programe javnozdravstvene medicine i promocije zdravih životnih navika.